Danas ću, moji dragi gledatelji, preporučiti jedan sok od jedne specijalne biljke koja se naziva aronija. Zapravo u današnjoj emisiji ću vam više govoriti o nevjerojatnim zdravstvenim blagodatima ovog specijalnog bobičastog voća koji danas se primarno uzgaja u Europi, specijalno u istočnoj Europi, a podrijetlom je iz same Sjeverne Amerike. Ostanite naravno obavezno do kraja emisije jer na kraju ću vam dati nekakvu recepturu kako bi vi trebali napraviti sok od aronije i ako ga konzumirate svaki dan, recimo 15 dana, moguće da ćete imati velike zdravstvene blagodati, da ćete ostati iznenađeni. Danas kada govorimo aronija ili se još naziva crnoplodna aronija ili latinski aronija melancarpa je biljka iz porodice ruža koja posjeduje mnoga ljekovita svojstva. Ove bobice mogu biti oporne kad su zrele, porijeklom su i naravno iz Sjeverne Amerike. Njezin uzgoj ne zahtijeva nikakvu posebnu brigu pa je pogodna za sadnju manjim vrtovima i na manje plodnom tlu. Podnosi hladne temperature i treba oko 600 mm padalina godišnje. Ono što je dakle danas nevjerojatno bitno za reći, dakle ona se koristi isto tako stoljećima unatrag, samo što to ljudi jednostavno ne znaju. I biljka je specijalna jer nema nekih prirodnih neprijatelja. I ono je jako dobro za ovu biljku da se praktično uopće ne mora niti špricati herbicidima, pesticidima koji puno puta značajno negativno utječu na plod i iz ove perspektive biljka je izvanredna. Apsolutno koriste se u tradicionalnim receptima kao što je pemikan vrsta suhka mesa. To je simbol snage i otpornosti u raznim plemenskim legendama i pričama. Sadrže velike količine vitamina C, vitamina E, vitamina K, B1, B2, B6, pantotensku kiselinu, magnezij, kalcij, kalij, željezo i cink, što je nevjerojatno bitno za reći. Dakle, biljka je kao i svi ovi plodovi, šumski plodovi ili to bobičasto voće je ono najzdravije voće danas na svijetu. Krcato je vlaknima, mineralima, vitaminima, antioksidansima. Što možete očekivati kada ovakvu biljku redovito konzumirate kao recimo sok? Prije svega možemo reći da je krcata antioksidansima. To je svakako najvažniji aspekt aronije. S obzirom na to da postoje deseci različitih antioksidanasa nagoranih u ovu jednu vrstu voća. Od kvercetina, epikatehina, kofeinske kiseline, do luteina, zeaksantina, karotena. Aronije pružaju ogromnu količinu antioksidativne zaštite što vama značajno može poboljšati zdravlje. Dakle, antioksidanci su one prirodne ili kemikalije koje u našem tijelu smanjuju upale, a upala je glavni uzrok svih ovih bolesti i oboljenja. Dakle, razmišljajte, osim što je krcata antioksidansima, značajno pojačava vaš imunitet, to prevedeno znači puno veća borba ili zapravo mogućnost borbe protiv raznih oboljenja. Dalje što govorimo, kontrolira razinu šećera u krvi. Šećer u krvi bitna je tema za mnoge, jer je regulacija šećera u krvi ključna iz različitih zdravstvenih razloga. Važno je pratiti kada vam je šećer u krvi previsok ili prenizak, jer utječe na sve, od rizika od dijabetesa do drugih zdravstvenih problema. Srećom, mangan u bobicama i drugi nutrijenti mogu pomoći u regulaciji šećera u krvi, što je nevjerojatno bitno za reći. I što je još interesantno, postoji ova određena kemijske supstance koje se nazivaju antocijanini u samoj aroniji i znanstvene studije govore da antocijanini specijalno pomaže boljoj funkciji jetre. Dakle, očekujte bolju kontrolu šećera u krvi, očekujte bolju funkciju same jetre. Dalje što ćemo reći, apsolutno potiče zdravlje mozga. Jedan od najštetnijih procesa slobodnih radikala utječe na mozak i kognitivne puteve. Antocijanini koji se nalaze u aronijama izravno su povezani sa povećanjem aktivnosti neuronskog puta i smanjenjem oksidativnog stresa u mozgu, čime se smanjuje pojava i početak Alzheimerove bolesti, demencije i drugih kognitivnih poremećaja što zapravo nećete vjerovati. Dakle, poboljšavanje funkcije mozga, sprečavanje nastale degenerativnih promjena, ovoga tipa, odmah super perspektiva. Dalje što morate voditi računa. Aronija, radi svojih specijalnih nutrijenata, ima snažna antikancerogena svojstva. Dakle, o ovome moramo voditi računa jer su rak ili tumori u izuzetno velikom porastu zadnjih nekoliko desetljeća.
Uvijek tražimo prirodne lijekove koje nam ovdje mogu pomoći, a ovdje je izvanredna situacija vezano za samu aroniju. Dalje što možemo reći, potiče zdravlje pluća. Kada je imunološki sustav zdrav, pomaže smanjiti rizik od zaraze gripom. Kada se tijelo zarazi gripom, virus napada stanice u plućima što može uzrokovati ozbiljna oštećenja pluća. Hranjive tvari u bobicama također smanjuju rizik od raka ili tumora u plućima svojim snažnim antioksidativnim svojstvima, to je zato što bobice pomagaju smanjiti oksidativni stres u plućima, što je nevjerojatno bitno za reći. Ono što još možete očekivati redovitim konzumiranjem same aronije biti će značajno poboljšavanje zdravlja vaše kože. Potencijalno može pomoći kod svih onih kožnih oštećenja, specijalno radi visoke količine, rekli smo, onoga vitamina C, ali i drugih bitnih nutrijenata. Ekcemi, dermatitisi, psorijaze i slične vrste bolesti može vam se pomoći i aronija ima snažna učinke, protustarenja. Vidljivo nastanak bora, generalno specijalno dobro djeluje na funkciju kože redovitim konzumiranjem aronije. Dalje što možete očekivati, apsolutno potiče zdravlje kostiju. Govoreći o vitaminu C, to je esencijalni vitamin za kosti, zglobove i zube. Potrebna nam je preporučena dnevna doza vitamina C jer ga naša tijela ne mogu proizvesti. Naše kosti također razvijaju drugačije od različitih dijelova našeg tijela, a njihov komplicirani proces zdravlja i iscjeljivanja zahtjeva razne vitamine i minerale kako bi održao njegov sastav i strukturu, a tu nam veliku ulogu naravno igra vitamin C, ali i kalcij, magnezij, sve to nalazite u aroniji. Prevedeno, sprečavanje osteoporoze, osteopenije i odmah znamo kada imamo ovaj nutrijent da si pomažemo zdravlju naših zglobova. Jer nije to lijepo, moji dragi gledatelji. Dalje što ću vam reći. Aronija vam sigurno može pomoći ukoliko imate problema zapravo sa bolesti srca ili još bolje, želite prevenirati nastanak visokog krvnog tlaka, srčani udar, stvaranje krvnih ugrušaka, sve to preventivno može ići za samom aronijom. Dalje, razmišljate da poboljšava probavu. Kada god potražite savjete za zdravlje probavnog sustava, vidite vlakna navedena na gotovo svakom popisu prijedloga. To je zato što vlakna pomažu u pomicanju otpada duž debelog crijeva, što ga održava tekućim, sprečava zatvor, vodenu stalicu i smanjuje rizik od bilo kakvih karcinoma povlastica debelim crijevom. Vlakna također pomažu u regulaciji šećera u krvi i upravljanju šećera tijekom procesa probave, a aronija je jako dobar izvor samih vlakana, što je jako bitno za reći. I redovitim konzumiranjem čaja od aronije, može biti sok, može biti čaj, kako god želite, možete utjecati na to da ćete prirodno mršavjeti jer potiče prirodno sagorijevanje masnih naslaga i još par bitnih informacija. Sok od aronije će vam pomoći da prirodno smanjite glavobolje i još jedna krasna vijest. Sve ove vrste voća i povrća koje ima one žarke boje, kao što su crvena, tamno, ljubičasta ili bilo koje one žarke boje koje mi danas znamo, recimo žuta i slično, to su namirnice koje su često krcate sa nutrijentima koji se nazivaju lutein ili zeaksantin. Specijalno govorimo da su to one preteče nečega što se nazivaju vitamin A ili se nazivaju još beta-karoteni. Kada uzimamo ovakve namirnice kao što su aronija, značajno povoljno djelujete na funkcioniranje vašega oka. Aronija sigurno utječe na sprečavanje makularne degeneracije i druge bolesti oboljenja oka, što je super naravno vijest. Recept za sami sok će biti ovako. On je vrlo jednostavan. Od 1 kg bobica aronije obično ćete dobiti oko 0,7 litara soka, a ponekad i manje. Nakon što voće sazre, najbolje ga je zamrznuti. Jednom odmrznuto voće nemojte prvo ponovno zamrzavati. Zamrzavanje nema negativan utjecaj na kvalitetu soka jer je poznato da aronija jako dobro podnosi niske temperature. Najbolje je prešati odmrznutu aroniju koristeći sokovnik za hladno prešanje ili koristiti stroj sličnog tipa za pravljenje domaćeg soka. Preporučuje se da ne dodajete nikakve konzervacije niti nikakva sladila u sami sok. Najbolja je verzija i jednostavna da jednostavno smrznete aroniju kao voće i kasnije ga hladno prešate, recimo kroz sokovnik i slično, i pravite sok od aronije. Genijalna perspektiva, vi to danas možete konzumirati kao jedan
čašu ili 1 deci, 2 deci soka dnevno i to možete raditi bez problema, recimo 15 dana zaredom, možda i više. Ponekad onda radite prvo malo pauze, pa onda ako imate mogućnosti samo nastavite dalje i to možete raditi većinu godine. Dakle, ovo je bitna vijest za sve vas koji nikada niste čuli za ovu biljku, specijalno vi svi koji me pratite iz cijeloga svijeta, jedno krasno bobičasto voće koje danas možete potražiti u dućanima zdrave hrane. Kako vi, moji dragi gledatelji, imate iskustva sa aronijom, da li ih je konzumirate, pravite, komentirajte dolje ispod video zapisa. Dragi moji gledatelji, moja nova ordinacija Mario Lab Centar Zagreb je otvorena na adresi Oreškovićeva 1. Ukoliko želite moje privatno liječenje vaših bolesti sa najmodernijim svjetskim medicinskim metodama i želite dobiti moje privatne programe prirodnih liječenja, kontaktirajte moju ordinaciju na ove brojeve telefona za pacijente iz Hrvatske ili kontaktirajte moju ordinaciju na ove brojeve telefona za pacijente iz cijeloga svijeta i dogovorite termine liječenja. Moje svakodnevne savjete o najboljim prirodnim načinima liječenja ćete dobiti ukoliko se dolje ispod videozapisa pretplatite na moj kanal. Koji je daleko najzdravije voće na svijetu? Koji su njegove zdravstvene blagodati? Otkrite ovom videozapisu pored. Hvala lijepo što me pratite me i do druge emisije. Lijep i ugodan pozdrav.